Moje liječenje, moj izbor. Pa u svom drogiranju nisam ja imao nekih kočnica, nisam ja imao averziju prema nekim drogama ili strah da... Sve droge su bile ono kao droga, nećeš ti droge, nećeš ti... Nisam imao neku kočnicu prema, kad sam došao do heroina u situaciju da ga probam. Nisam imao nikakvu kočnicu da bi meni se moglo nešto loše desiti. Što ću ja uzeti sad tu drogu. Nego super što sam došao do toga da mogu probati ovo. Nakon što je prošlo par godina, znači već mog drogiranja i tog koketiranja sa tom terapijom, počela se rađati ideja u glavi da je li dosta više toga. Nakon par godina drogiranja nema više apsolutno nikakvog užitka u tome. Znači nema to. I onda sam počeo sam razmišljati da bi mogu ja uz tu terapiju nekako doći do nule pa se toga riješiti. Pa nije išlo. Pa onda sam probao ići na psihijatriju na detoks, pa ni to nije funkcioniralo. I onda slušaš priče na cesti od drugih džankija kako ovaj je otišao ovdje, ovaj je otišao ondje, ovaj je terapija, svi to kao nešto kemijaju, ali uglavnom većina džankija ima averziju prema komuniji. Znači to je trebala biti čisto moja odluka gdje god ja idem da je to moje. Nova godina je bila kao odluka, još ćemo se sada u novu godinu drogirati i onda počinje novi život. Tako da sam nakon nove godine sam otišao na psihijatriju gdje sam proveo 6 mjeseci. Tada sam sa psihijatrije odlazim u komunu gdje sam proveo 20 mjeseci. I imao sam veliku potporu od mame koja je dolazila dole kod mene u posjete i čuli smo se telefonom i sve. Moj odlazak u terapijsku zajednicu bila je jedna od najboljih stvari koje sam napravio u životu, ako ne i najbolja. Znači to je mjesto gdje ti moraš potruditi, promijeniti neke stvari u vezi sebe da bi mogao nakon toga vani funkcionirati. Tako da u biti to nije mjesto gdje se ljudima ispire mozak, nego mjesto gdje bi čovjek trebao promijeniti. Jednostavno promijeniti, ne mogu ja promijeniti, ja ću uvijek ostati ja, isti, ali promijeniti neko razmišljanje u svojoj glavi, promijeniti poglede na život ovo. Svaki ovisnik koji recimo prvo sebi prizna da je ovisnik i ima želju da nešto promijeni u svom životu. Znači mora nešto poduzeti. Sad, da li će njegova odluka biti da ide u terapijsku zajednicu ili da pije supstitutsku terapiju ili da ide u vjersku zajednicu ili da ode na selo. Jer vidio sam jako puno ljudi i na cesti i u zajednici i na psihijatriji, ne pali svima isto. Šta sam najponosniji u svom liječenju? Najponosniji sam na to da sam uspio skinuti taj teret sa leđa i maknuti taj heroin iz svog života. Jer to nije lagano. To je jako teško. Znači, ja danas razmišljam o nekim normalnim stvarima. Ja sam se zaposlio, ja sam završio školu koju nisam završio onda. Imam curu, živimo zajedno, planiramo obitelj, dijete, vjenčanje. Promijenio sam krug ljudi gdje se krećemo. Znači, ne družim se više sa ljudima s kojima sam se družio prije. Ne zato što ja njih izbjegavam, nego jednostavno ja više s tim ljudima nemam dodanih točaka. Prije je bilo napeto izaći van, izdrogirati se jako i drugi dan pričati o tome kako si se drogirao. I više manje to bi bilo to. To je bilo napeto. Sad su neke druge stvari napete. Sad mi je napeto doma ležati u krevetu sa curom i gledati Zvijezdane staze. Prošle su godine trovanja tog mog mozga i on je bio zatovan i sad sam ga napokon malo oslobodio i ja mislim da ću dati sve od sebe da on takav ostane. Moje liječenje, moj izbor.